Hrvati iz Bosanske Posavine i Dervente koji ne žive više na svojim ognjištima od ratom pogođenih 90-ih kad su protjerani, u Zagrebu su nastavili djelovati u skladu sa svojim običajima. Prije 30 godina u Novom Zagrebu osnovali su zavičajni klub Dervensko kolo, želeći očuvati svoje običaje, povijest i tradiciju. Od 86. znači su se Posavina počela skupljati ovdje u Zagrebu i okupljati svoje članova i prenositi svoju tradiciju, folklor, običaje na nivou grada Zagreba. I evo, hvala Bogu, održalo se to, malo je bilo stanke ove nakon rata, mislim dok tijekom rata i to, pa smo se poslije opet ponovo aktivirali i do dana današnjeg na općini Novi Zagreb Zapad. Prema riječima Željka Fiolića, predsjednika Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb Zapad, zavičajni klub Dervensko kolo biser je ovog dijela grada. Zaista me impresionira to zajedništvo, dakle domicilnih ljudi ovdje koji su vjekovima na svojim ognjištima, ljudi koji su morali eto doći ne svojom krivnjom iz okolice Dervente, dakle na neki način osigurati svoj drugi dom, podići djecu i da su imali snage i upornost da evo još se bave svojom kulturnom baštinom. To je zaista jedna kvaliteta, ja bih rekao, Novog Zagreba Zapad i zaista mogu biti ponosan na naše sugrađane. Svaki četvrtak članovi se okupljaju kako bi promicali pjesme i plesove Dervenskog kraja i Bosanske Posavine. Imamo kola 4, imamo bruđu, valcer, osmicu, četvorak, tradicionalno za naš kraj i to eto, tako i vježbamo, to je došlo s nama. Njegujete tradiciju. Da, kaže selo moš njezal, običaj ne možeš i ne treba. Narodna nošnja i folklor Dervenskog kraja neodvojivo su povezani s načinom života, te su dio tradicionalnih običaja koji su utkani u njihovu kulturu već dugi niz godina. Ovo je haljina, preko toga ide tkanica, to je kao neki pojas, na to ide pregača. Gore nose znači, cure, nose krpice i cvijeće, a žene nose krpe. To su znači dukati, mlade neudane cure nose 5, a žene 7. Ljubav prema rodnoj grudi je velika, a Posavljaci su svoju ljubav prema djedovini nebrojeno puta pokazali. Zahvaljujući njima, posavski duh i dalje živi i živjet će i dalje kroz generacije koje dolaze. Jer onaj tko ne zna od kud dolazi, ne zna ni kuda dalje. A ovi ljudi to dobro znaju.